Draga moja braćo, nekoliko puta ste imali priliku da me sa ovog mjesta slušate kako vam govorim o iskušenjima i svima vam vjerovatno poznato koje iskušenje mi je uzvišeni gospodar podario. Zato vam se danas neću obraćati samo kao hatib i imam koji drži predavanje, već i kao rob koga je njegov gospodar azza wa jal iskušao preseljenjem voljene, požrtvovane supruge, majke njegove djece, a prije svega dobre vjernice. I ono što želim sa vama danas podijeliti jesu prije svega neka moja razmišljanja i zapažanja od trenutka kada je uzvišeni stvoritelj dao ovo iskušenje pa sve do ovog momenta sad. Naša zajednička borba protiv bolesti ili sa bolešću kojom je uzvišeni stvoritelj iskušao moju hanumu, a zajedno i mene sa njom, podstakla me da razmišljam o tome koliko je samo uživanje na ovom svijetu varljivo. I lično sam se uvjerio u istinitost riječi stvoritelja koji kaže وَمَا الْحَيَاتُ دُنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. A uživanje na ovom svijetu je samo varno ili lažljivo naslađivanje. Uzvišeni stvoritelj počastio me jednom od možda najvećih blagodati za kojima čezne svaki istinski vjernik, boravkom na njemu najdražem mjestu, gdje sam ne mali broj godina proveo stičući znanje u njegovo ime sa svojom porodicom, suprugom i dječicom, i gdje sam završio osnovne, a nakon toga i postdiplomske studije, nakon čega sam se vratio ovdje i nakon čega blagodati od uzvišenog stvoritelja nisu prestajale. Kao što znate, povjereni su mi emaneti. Preuzeo sam emanet imameta u ovoj džamiji. Međutim, kada se čovjek najmanje nada i kada najmanje očekuje, stiže potvrda uzvišenog stvoritelja koja glasi ole nebluven nekum, potvrda ili riječ koja u sebi sadrži dvije potvrde na arapskom koje se ne mogu adekvatno prevesti na našem, osim riječ sigurno. Lam wele nebluennekum i nun sa tešnidom su dvije potvrde, a ajet ili prevod ajeta znači mi ćemo vas sigurno iskušavati. Bi šeji min al hauf, malo strahom, wal džu' glađu ili neimaštinom, wa naqsin min al amwali wal anfusi wal thamarat i gubitkom vaših imetaka i života i ljetina. Obeširi slabirin, a ti obraduj strpljive. Alladhina idha asabathum musiba, one koji kada ih musibet ili nevolja zadesi, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kažu mi smo Allahovi i Allahu se vraćamo. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah, na njih su blagoslovi gospodara njihovog i milost, wa ulaika humul muhtadun, i oni će biti na pravom putu. Jednom prilikom muftija rahimahullah alayh rekao je nešto mi je krenulo sve dobro pa sam se nasekirao, jer ne može na ovom dunjaluku ništa biti sve po dobru. I ne može na ovom dunjaluku sve ići po dobru. Mora biti iskušenja. Draga moja braćo, moja hanuma koja se zvala Leila, a njeno ime u prijevodu znači noć, napustila je ovaj svijet i otišla svome gospodaru prošlog petka, tačno
kada sunce izlazi, u sami izlazak sunca. Baš kao što noć odlazi onda kada se sunce rađa. Ostavila je za sobom veliku tugu i prazninu. Međutim, ono što mi olakšava u ovim trenucima jeste sjećanje na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na najbolje i najodabranije i Allahu najmilije stvorenje, iskušano najtežim iskušenjima. Odrastao kao jetim, a njegova supruga i njegova najveća podrška od ljudi ga je napustila onda kada mu je bilo najpotrebnije. Pa je ubrzo nakon toga ostao i bez druge podrške svoga amidže Ebu Taliba. I ono što me u ovim trenucima ohrabruje i daje mi smiraj, bez neke želje da uzdignem sebe, ali samo zato što imam lijepo mišljenje o gospodaru, jesu riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji kaže: "Iza ahabballahu qauman ibtalahum", kada Allah zavoli neke ljude, on ih stavi na kušnju. Još jedna stvar o kojoj sam puno razmišljao proteklih pola godine jeste jedna gorka istina, a koja glasi: čovjek ne zna pravu vrijednost blagodati dok je ne izgubi. Nekako smo svi navikli da uživamo u blagodatima kao da je to potpuno normalno, ne razmišljajući o mnogim pojedincima kojima su te blagodati uskraćene. Jedna od tih blagodati je blagodat zdravlja. Došao je jedan čovjek mudracu i požalio se na svoje siromaštvo, pa ga ovaj mudrac upita: da li bi htio da mi prodaš svoj vid za 100.000 zlatnika? Na šta ovaj istog trena odgovori negativno. Zatim ga upita: da li bi htio da mi svoj sluh prodaš za 100.000 zlatnika? Uslijedi odmah negativan odgovor. Nakon toga ga je pitao za duševno zdravlje i za ostale dijelove tijela, i uvijek je odgovor bio negativan. Tako mu ovaj mudrac pokaza da samo njegovo tijelo vredi nekoliko miliona zlatnika. A onda mu reče: ti na svojim plećima imaš veliki dug i ovo bogatstvo koje posjeduješ te čini velikim dužnikom. Pa kada ćeš izraziti svoju zahvalnost? I umjesto da zahvališ onom koji ti je te blagodati darovao, ti se žališ i tražiš još više. A gospodar tvoj je velikodušan i on prašta. Pa ako je ovaj siromah procinio svoje tijelo na nekoliko miliona, vrijednost svog tijela na nekoliko miliona zlatnika, koliko samo bogatstva ima svako od nas kome je pored zdravlja uzvišeni darovao zdravu i hajirli decu, žive roditelje, dobru i poslušnu suprugu i tako dalje. Jedna stvar o kojoj puno razmišljam nakon preseljenja moje supruge, a valjda je to i normalno, jeste to koliko se malo spremamo za smrtni čas. Nismo mladi, braćo, i nemamo vremena. Riječ mlad apsolutno ništa ne znači kod onog koji daje smrt. Zato je mudri Lukman rekao svome sinu: o sinčiću moj, za nešto za šta ne znaš kad će te zadesiti, pripremi se dobro prije nego te iznenadi. I kada sada vraćam film i sjećam se samrtnog časa moje supruge i trenutka kada je duša izlazila iz tijela, pomislim, subhanallah, da sam kojim slučajem ja bio na njenom mjestu, sa kojim
sa kojim dobrim djelima bi otišao gospodaru. A svako od nas, makoliki vjernik bio i makoliki pobožnjak bio, kada mu taj čas dođe, imat će veliku tugu i žal zbog toga što nije više, a mogao je. Žalit će za svakom propuštenom prilikom, za svakim propuštenim trenutkom koji je mogao pretvoriti u ibadet, u spominjanje gospodara. Žalit će što sa sobom nije ponio više zikra, više namaza, više lijepe riječi, više dobrih djela. En tekule nefsun ja hasrata. I mnogi će tada žaliti i govoriti: o tugo moja, ala ma farrattu fi janbillah, zbog onoga što sam pored gospodara propustio. Jedna stvar o kojoj također sam puno razmišljao jeste privrženost moje hanume namazu. Cijeli svoj život uvijek je trčala da u prvo vrijeme obavi namaz. Kada ode kod frizerke, ponese sa sobom seđadu da bi tamo obavila namaz. Jer se žene inače kod frizera zadržava i malo duže. Takva je bila i u ovom iskušenju. Nije ostavljala namaz čak ni onda kada je postala nepokretna. Pa sam joj ja pomagao da uzme abdest, a onda kada više nije mogla ni abdest uzeti, to jest kada su li se oduzeli mišići zbog iscrpljenosti, ja bih joj uzeo ruke i kamenom joj uzimao temu. Allah mi je svedok da ovo ne spominjem osim da svi pouku uzmemo. I mi, i svi oni koji su rođeni kao muslimani, što nije bio slučaj sa mojom suprugom. I da pouku uzmu oni koji se smatraju muslimanima i vjernicima, a još uvijek Allahu na seždu ne padaju. Još jedna stvar koja mi u ovom iskušenju puno olakšava jeste spominjanje uzvišenog stvoritelja ili zikr. I istinu kaže uzvišeni Jalla wa'ala: ala bi zikri Allahi tatme innul kulub, doista se srca Allahovim spominjanjem smiruju. Kazao sam onog dana na dženazi svoje hanume i ponovo ću ponoviti, svjedočeći pred gospodarom i pred svima vama, da je moja supruga bila oličenje onoga što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje u hadisu koji glasi: žena koja obavlja namaz, posti Ramazan, moralna i poslušna svom mužu, biće joj rečeno na sudnjem danu: udhuli abwab al-jannati min ayha shi't, uđi na koja god hoćeš džennetska vrata. Gospodaru moj, svjedočim da je moja hanuma bila dobra, poslušna supruga, požrtvovana majka, a ti je najbolje poznaješ kao vjernicu. Gospodaru moj, podari mi znanje, uvrsti me među one koji su dobri, učini me od onih koje će po dobru i lijepom spominjati oni koji će poslije njih doći, i učini me od onih kojima ćeš dženecke svoje blagodati darovati. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.